Dobrodošli mi u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Dama u žutom kostimu. Iako sam po zanimanju doktorica, dok su mi djeca bila mala, odgovaralo mi je da radim kao profesorica u medicinskoj školi u Zagrebu. Imala sam tako puno vremena za svoju djecu, a kako sam iz profesorske obitelji, educirala sam se iz područja pedagogije, psihologije i didaktike. Na predavanjima sam se često sretala sa iznimno zgodnom, dotjeranom i naparfimiranom crnkom u žutom kostimu, te sam joj zavidjela na lijepom izgledu. Često bih ja samu sebe uhvatila da gledam u njen žuti kostim i visoke štikle i razmišljala u kakvom li dvorcu živi dama u žutom kostimu. Jedan dan ona me je zamolila da joj posudim knjigu i ja sam se tome jako začudila. A kad je knjigu trebala vratiti, ona me je pozvala k svojoj kući na kavu. Kad sam stigla na njenu adresu, htjela sam se okrenuti i otići, misleći da sam vjerojatno krivo zapisala broj kuće, ali ona i njezino troje djece su me očekivali, pa su mi otvorili vrata. Silno sam se iznenadila u kakvoj ona uđerici živi, a i opet čudila kako je pored troje djece zadržala zavidnu liniju tijela. Ni danas ne mogu shvatiti kako iz tako bijedne kućice ona uspije na svjetlo dana izaći kao najveća dama. Do sljedećeg susreta. Bog.